zakon privlačenja i suptilni znaci. Kada počneš da radiš na manifestaciji, bilo da želiš ljubav, uspjeh, novac ili unutrašnji mir, možda ti se u početku čini da se ništa ne dešava, ali iza kulisa energija se pomjera. Svaka tvoja misao, svaka emocija, svaka namjera stvara talas koji putuje kroz univerzum. I prije nego što se tvoja želja pojavi u stvarnosti, pojavljuju se znaci. To su male poruke univerzuma, potvrde da si na pravom putu. Većina ljudi ih ignoriše, misleći da su slučajnosti. Ali ti, ako si svjestan, ako vjeruješ, znaš da slučajnosti ne postoje. Počinješ osjećati unutrašnji mir umjesto panike. Prvi znak da se tvoja manifestacija približava nije s polja, nego iznutra. Kada tvoja duša osjeti da se želja već ostvaruje, u tebi se javlja mir. Više nema potrebe za trkom, za dokazivanjem, za sumnjom. Umjesto pitanja kad će doći, osjećaš već dolazi. Taj mir nije pasivan. To je energetska sigurnost da je univerzum već pokrenuo procese koje ne možeš vidjeti, ali ih možeš osjetiti. Sinhroniciteti postaju svakodnevica. Odjednom vidiš brojeve 11, 22, 333. Slušaš pjesmu i čuješ riječi koje su kao odgovor na tvoju misao. Srećeš ljude koji pričaju o baš onome o čemu si ti razmišljao. To nisu slučajnosti. To su energetski pokazivači da se tvoja vibracija usklađuje s onim što želiš. Univerzum komunicira kroz obrasce i kad ih primijetiš, znači da tvoj i energija konačno vide ono što je duša već znala. Stare stvari počinju da otpadaju. Kada se tvoja nova realnost približava, stara energija mora da se razgradi. Ljudi odlaze. Poslovi se mijenjaju. Situacije koje si pokušavao da zadržiš počinju da se ruše. Možda te to boli, ali znaj, ništa što ti pripada neće otići. Odlazi samo ono što ti više ne rezonira. Da bi novo moglo doći, staro mora da nestane. To je znak da univerzum čisti tvoj put. Manifestacija ti postaje manje važna. Paradoksalno, najjači znak da se tvoja manifestacija približava jeste to što prestaješ obsesivno da misliš o njoj. Nema više panike, kontrole, provjeravanja. Samo povjerenje. Kada pustiš želju, šalješ signal univerzumu. Vjerujem ti, a to je frekvencija ostvarenja. Jer ono što vjeruješ, to i postaješ. Počinješ osjećati nalete inspiracije. Tvoja intuicija se budi. Počinješ imati ideje koje te guraju naprijed. Osjećaš motivaciju, radost, lakoću da djeluješ. To nije slučajnost. To je energetski impuls manifestacije. Tvoj duh te vodi korak po korak, iako ne vidiš cijeli put. Zato pratite male unutrašnje nagoveštaje. Oni su univerzum koji te vodi. Ljudi i situacije se pojavljuju kao ključevi. Odjednom upoznaješ osobu koja ima baš ono znanje koje ti treba. Dobijaš poruku u pravom trenutku. Neko ti ponudi priliku ni od kuda. To su takozvane energetske kapije manifestacije. Kada tvoja vibracija postane kompatibilna s tvojom željom, svijet se počinje slagati oko tebe. To nisu slučajni susreti. To su mostovi između tvoje misli i tvoje stvarnosti. Intenzivniji snovi i dejavu iskustva. Mnogi primjećuju da pred manifestaciju imaju neobično jake snove, u kojima simbolično vide ono što žele. Snovi su energetski kanali kroz koje tvoja podsvijest prima poruke od viših dimenzija. Ponekad se probudiš s osjećajem da nešto dolazi. I to je istina. Deja vu je još jedan znak da se tvoja stvarnost već energetski kreira i da ulaziš u frekvenciju koja ti je već poznata, jer je tvoja duša već prošla tim putem u energiji. Osjećaš nalete zahvalnosti ni zbog čega. Bez razloga ti dođe osmijeh. Osjećaš mir, zahvalnost.
iako još ništa konkretno nije stiglo, tvoje srce zna da dolazi. Zahvalnost prije manifestacije je najjača potvrda univerzumu da vjeruješ. To je energetski potpis. Znam da si već uslišio. I tada manifestacija ulazi u tvoju realnost. Neočekivani testovi. Neposredno prije nego što se želja ostvari, često se pojave izazovi, ljudi iz prošlosti, sumnje, odlaganja. Ali to nisu prepreke. To su provjere tvoje vibracije. Univerzum te ne testira da bi ti otežao, nego da bi ti pokazao da si spreman. Ako ostaneš miran, zahvalan i vjeran sebi, znaš da si na pragu promjene. Unutrašnji osjećaj, znam da dolazi. Na kraju sve se svodi na to. Ne vidiš, ne znaš kako, ne znaš kada, ali osjećaš. To je čisto znanje, bez logike, bez sumnje. I upravo tada, kad ne tražiš znakove, znak postaje tvoj život. Jer tada si postao vibracija svoje želje. Manifestacija se rađa kroz tebe. Tvoja manifestacija nije nešto što dolazi izvana. Ona se rađa kroz tebe. Kad promijeniš vibraciju, svijet oko tebe se promijeni. Zato vjeruj u proces. Ne traži znakove iz straha, već ih prepoznaj iz vjere. Jer kad vjeruješ da si već na pravom putu, znakovi se pojavljuju svuda. A najljepši od svih je onaj trenutak kada shvatiš da više ne tražiš čudo jer si ga postao. Ako ti je ovaj video donio inspiraciju, pretplati se na kanal Put do uspjeha i napiši u komentar: vjerujem procesu. Moja manifestacija je na putu.